Zabranjeni psi smatraju se nepredvidljivima i opasnima, te su mnoge zemlje svijeta zabranile njihov uzgoj ili ograničile pravo držanja. Mnoge pasmine koje se nalaze u ovom videu nalaze se i na listama najpopularnijih, najsnažnijih, ali i ubojitih pasa. Što mislite, jesu li ove pasmine uistinu opasne? Prije ne okrenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama, pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi vidjeli koji su zabranjeni psi i zašto. Pogledajmo sada listu top 10 najzabranjenijih pasmina pasa na svijetu. Na 10. mjestu liste nalazi se južnoafrički mastif. Južnoafrički mastif je pasmina koja se koristi za čuvanje zbog svoje snage i dobrih čuvarskih karakteristika. One koje vole će ovi psi štititi do smrti. Južnoafrički mastif psi su samouvjereni, dominantni, inteligentni, teritorijalni i poslušni. Ovi psi su zabranjeni ili imaju ograničenje vlasništva u Francuskoj, Švicarskoj, Bermudi, Maleziji i drugim državama svijeta. Na 9. mjestu liste nalazi se napoljski mastif. Napoljski mastifi su veliki drevni psi koji su izuzetno zaštitnički nastrojeni. U prošlosti su se koristili za borbe u koloseumima, a danas su kućni čuvari. Napoljski mastif psi su zaštitnički nastrojeni, dominantni, neustrašivi i tvrdoglavi. Zabranjeni su ili imaju ograničenje vlasništva u Danskoj, Singapuru, Rumunjskoj, Bermudi, Ukrajini, Bjelorusiji i nekim saveznim državama SAD-a. Na 8. mjestu liste nalazi se kanarski pas. Kao dominantni i sumnjičavi, kanarski psi su također na popisu zabranjenih pasa. Ova velika i rijetka pasmina zahtijeva ranu socijalizaciju i dresuru poslušnosti. Kanarski psi su dominantni, sumnjičavi, smireni, snažni i nježni. Ova pasmina pasa je zabranjena ili ima ograničenje vlasništva u Italiji, Ukrajini, Bjelorusiji, Bermudi, Australiji i drugim zemljama svijeta. Na 7. mjestu liste nalazi se Rottweiler. Izuzetno poznati i popularni pas kako u svijetu tako i u našim krajevima koji se također nalazi na listi zabranjenih pasa svijeta je Rottweiler. Rottweileri su samopouzdani, samouvjereni, dobroćudni, neustrašivi, poslušni, oprezni, smireni, hrabri i mirni. Oni se nalaze na raznim ljestvicama opasnih i ubojitih pasa. Zašto? Rottweileri se povezuju s 535 napada na ljude, od kojih je 45 završilo sa smrtnim posljedicama, ali više u videu ubojiti psi. Na ljestvici zabranjenih pasa su jer su zabranjeni ili imaju ograničenje vlasništva u Izraelu, Španjolskoj, Francuskoj, Rumunjskoj, Bermudi, Portugalu i drugim državama svijeta. Na 6. mjestu liste nalazi se Dogo Argentino. Dogo Argentino je još jedna popularna i snažna pasmina pasa koja također ne slovi kao pretjerano prijateljska i mnoge zemlje svijeta ograničile su njihovo držanje. Dogo Argentino psi su zaštitnički nastrojeni, dobro raspoloženi, tolerantni, ljubazni i odani. Ovi psi su zabranjeni ili imaju ograničenje vlasništva u Španjolskoj, Italiji, Norveškoj, Izraelu, Portugalu, Singapuru, Velikoj Britaniji, Novom Zelandu, Turskoj i drugim državama svijeta. Ako još nisi podijelio video s prijateljima i prijateljicama, znam da hoćeš jer najbolje tek slijedi, ali ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj životinja. Na 5. mjestu liste nalazi se engleski Staffordski Bull Terrier. Engleski Staffordski Bull Terrier je snažni i izuzetno vjerni obiteljski pas koji je nevjerojatno prijateljski prema djeci, te neprijateljski prema drugim psima i životinjama. Ovi psi su neustrašivi, pouzdani, ljubazni, pametni, hrabri i odani. Engleski Staffordski Bull Terrieri imaju zabrane u Njemačkoj, Španjolskoj, Irskoj, Francuskoj, Rumunjskoj, Švicarskoj i drugim državama svijeta. Na 4. mjestu liste nalazi se Američki Staffordski Terrier. Američki Staffordski Terrier pas je izuzetno popularni atletski građani pas koji je nažalost popularan i u ilegalnim borbama pasa. Ovi psi su prijateljski nastrojeni, predani, pažljivi, hrabri, čvrsti i odani. Američki Staffordski Terrieri su zabranjeni ili im je vlasništvo ograničeno u mnogim državama svijeta uključujući Rusiju, Ukrajinu, Singapur, Portugal, Bermudu, Izrael, Norvešku, Španjolsku, Dansku, Njemačku itd. Sada slijede top 3 najzabranjenije pasmine pasa na svijetu. Na 3. mjestu liste nalazi se brazilski mastif. U nekoliko prethodnih videa naveo sam kako brazilski mastif slovi kao najmanje poslušni mastif. Oni su snažni i ne vole pretjerano nikoga, a posebno strance i druge životinje. Brazilski mastif psi su neustrašivi, odlučni, hrabri i odani. Zabranjeni su ili imaju ograničenje vlasništva u mnogim državama poput Velike Britanije, Norveške, Malte, Cipra, Španjolske, Danske, Italije, Izraela, Australije itd.
Na drugom mjestu liste nalazi se američki pitbull terijer. Nezaobilazna pasmina koja se spominje na listama ubojitih pasa, psa korištenih za borbe pasa, ali i zabranjenih pasa je definitivno pasmina američki pitbull terijer. Američki pitbull terijeri su prijateljski, ljubazni, poslušni, pametni, oprezni, snažni i odani. Posjeduju zabrane u Njemačkoj, Danskoj, Španjolskoj, Velikoj Britaniji, Irskoj, Francuskoj, Norveškoj, Novom Zelandu, Rusiji i još mnogim državama svijeta. I sada slijedi najzabranjenija pasmina pasa na svijetu, spremni! Na prvom mjestu liste nalazi se japanski pas borac Tosa. Pas koji definitivno prednjači s brojem zabrana u svijetu je japanski pas borac Tosa. Vrlo su rijetki psi koji se i danas koriste u borbama pasa u Japanu. Ova vrsta nastala je križanjem europskih vrsta pasa s japanskima kako bi se postigla veličina i snaga. Tosa psi su sumnjičavi, neustrašivi, pametni, agresivni, osjetljivi i hrabri. Ovaj pas se smatra vrlo agresivnim i zabranjen je u mnogim državama svijeta. Ovi psi zabranjeni su ili imaju ograničenje vlasništva u Velikoj Britaniji, Australiji, Danskoj, Islandu, Irskoj, Maleziji, Malti, Novom Zelandu, Norveškoj, Singapuru, Tunisu, Njemačkoj i mnogim drugim državama svijeta. Dakle, mnoge države svijeta smatraju kako su određene pasmine, pa čak i neke popularne, opasne za držanje i ograničavaju njihov uzgoj ili posjedovanje. Ovi zabranjeni psi posjeduju razne karakteristike, ali najčešće ih njihova snaga i zaštitnički temperament čini ponekad opasnima kada se nađu u rukama neiskusnih vlasnika pasa. Znate li još neku zabranjenu pasminu pasa? Ako znaš da još neke pasmine koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozvam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!